Ja nemam namjeru taj slučaj politizirati i sad se nabacivati nekim teškim riječima i proglašavanjem, prijedlogom proglašavanja ekološke katastrofe, to će morati učiniti one mjerodavne institucije. Međutim, ono što je simptomatično danas na odboru bilo je to da državni tajnik koji je došao de facto braniti proračun upravo u tom dijelu, pa i predstavnici Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost relativiziraju ulogu države u sanaciji brojnih odlagališta otpada i opasnog otpada i neopasnog otpada kojeg imamo po Hrvatskoj. A zakon o gospodarenju otpadom je jasan da jasniji ne može biti. Dakle, država je dužna sanirati lokacije na kojima stoji otpad, bilo da je on opasan ili neopasan, i to posredstvom Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. I onda imate situacije gdje se fond hvali viškom sredstava koji mu je ostao upravo na stavkama koje su namijenjene za sanaciju, ali se izrekom odbija odgovoriti hoće li se ili neće nešto dodatno sanirati. Dakle, državni tajnik kaže malo je to prekompleksna tema, sada da mi govorimo o tome, nisam se baš u tom smjeru pripremao, jer on je došao tu stavke neke onako administrativno birokratski predstaviti kao niko neće pitati, ajmo mi to požuriti. Dakle, ta nebriga, ne govorimo o nemogućnostima i postupanja državnog inspektorata i ministarstva gospodarstva i zakonske regulative koja daje sve instrumente. Govorimo o nedostatku političke volje. A onda tu ulaze, naravno, jer sa HDZ-om i njegovim satelitima i ni ne može drugačije, dolaze ovakve priče oko sastajanja državnog, tog istog državnog tajnika, koji je danas vrlo nesiguran i ne može rješavati probleme za koje je plaćen, sastajanja sa vlasnikom poduzeća koji, hoćemo, nećemo, mislim, prema kojem imamo osnovanu sumnju je li radilo sukladno zakonima Republike Hrvatske ili nije, i prouzročilo, odnosno direktno ili indirektno uzrokovalo ovakvu nevolju, nesreću. Dakle, sve zajedno očituje izuzetnu neodgovornost i nemar čitave vlade Andreja Plenkovića i njegovih satelita koji ga podržavaju prema građanima Republike Hrvatske. Jer ko je tu žrtva? Pa građani Osijeka u ovom slučaju. Sutra će se to dogoditi negdje drugdje. A što ćemo mi slijegati ramenima i sastajati se kao članovi vlade ili prvi ljudi do članova vlade, državni tajnici, sa onima koji su vjerojatno, možebitno, odgovorni upravo za takve nevolje. A građane, ma ko šiša građane? To je stav vlade Andreja Plenkovića.